poštovane vijećnice i poštovani gradski vijećnici, poštovani mediji. Evo kratko, možda u uvodnom dijelu da kažem, evo zadnjih mjesec, dva, tri, vezano je za ostvarivanje određenih projekata i jedan službeni put izvan granica Republike Hrvatske. Htio sam reći da nam je prošao projekt povučne staze u visini 62.000 kuna. Projekt je nešto veći, sa 10.000 sudjeluje turistička zajednica našeg grada, ostalo bi trebao grad namiriti, vrlo je korisna, sa jednim novim napravama u onom dijelu Rimske šume, znači tamo gdje je ona livada i oni puteljci, ali i razni sadržaji koji bi trebali biti, znači povučnog karaktera na području cijele Rimske šume. Znači to su sredstva Hrvatske turističke zajednice, da u Ministarstvu kulture je u nastavku, znači prijavljivanja projekata za sanaciju stolarije. Ove godine se dovršio projekt 100.000 od prošle godine, nekih 14 prozora. Odobreno je za ovu godinu, znači opet 100.000 kuna i to će se početi realizirati, pretpostavljam, tamo negdje iza godišnjih odmora. Prošao je projekt spomen sobe Domovinskog rata kao stalni postav koji će se urediti u prostoru dvorca Jankovića u tom istočnom krilu. To je projekt koji je nositelj praktički bila HVIDRA zbog mogućnosti prijave na projekt, a partneri su bili grad Daruvar zbog vlasništva nad objektom i sve udruge braniteljske sa područja našega grada. Odobreno je znači 70.000. Mislim da su radovi, odnosno projekt je dosta odmakao, koncepcija postoji, pitanje je kad će se ugovor potpisati da se ide u realizaciju. I posljednjih godina, evo, naš odjel za gospodarstvo je izašao na teren i ono igralište u Vrbovcu, tamo u Serpentini, postignut je dogovor oko participiranja u izgradnji. Glavni problem će biti u svakom slučaju odvodnja, znači vode sa tog igrališta, ali uglavnom će biti u kratkom vremenu realizirano i kad počet će radovi kada za to bude moguće, kada vremenska prognoza to dozvoli. Ove godine je po našem zahtjevu izvršeno jedno istraživanje pitke vode po Hrvatskim vodama. Bušeno je na području Markovca, na jednoj privatnoj parceli, sukladno procjeni struke i onim elaboratima koji su dali do znanja gdje bi se pitka voda, hladna voda mogla naći. Mislim da je to dotaklo jednu česticu obitelji Pranješ koji su dozvolili na 106 metara nađena je pitka voda. Sada slijede znači istražne radnje da se vidi koliki je to kapacitet, kolika je to akumulacija i pretpostavka je struke da bi to mogao biti, da bi mogla biti voda vrlo kvalitetna i da je nalazište poprilično veliko i obzirom da je veoma blizu udaljeno od našeg, ja kažem, naš magistralni vod Vrbovac prema Daruvaru, lako moguće da ćemo ga znači za razne potrebe moći kao rezervu koristiti za potrebe grada. Jedino što ćemo morati osigurati, te istražne radnje će koštati u ovoj godini oko 500.000 kuna. Hrvatske vode rade po pravilu da jedinica lokalne samouprave ove godine mora participirati 20%, prema tome morat ćemo na prvom rebalansu osigurati 100.000 kuna kako bi se ovaj projekt, odnosno istražni radovi doveli do kraja. Evo jedna gradska delegacija mala je od 14. u stvari od 15. do 17. boravila u Bavarskoj, u Minhenu i u njegovoj okolici i u Baden-Badenu. Naime, u Baden-Badenu se održavala godišnja skupština EHTE, to je ona asocijacija europskih povijesnih gradova s toplicama, gdje sam ispred grada bio ja, a ispred Daruvarskih toplica je bio ravnatelj Marcel Medak. Iskoristili smo taj put, kroz Minhen se moralo proći, kod nas je boravila jedna mala delegacija iz Bavarske koncem prošle godine. Mi smo obećali da ćemo nastaviti kontaktirati
oni jesu zainteresirani za suradnju i sa našim Daruvarskim toplicama, od razmjene stručnjaka, razmjene iskustva, razmjene osoblja, ali su dali do znanja da postoji mogućnosti određenih ulaganja na području grada. Stoga smo taj prvi dan u stvari boravili u okolici Minhena, istočno Bad Binbach se zove to naselje, gdje smo obišli nekoliko termi koji su slične djelatnosti ovdje, ali u kombinaciji sa rekreativnim dijelom, sa wellnessom, sa fitnessom. Korisno je sve skupa bilo i mi smo njih pozvali da evo za jedno mjesec dana i mislim da je zanimljiv termin smo ponudili u vrijeme vinodara, obzirom da vole i dobro vino, da dođu barem na 2-3 dana i da ih upoznamo ovdje i da nastavimo te, ja ću reći uvjetno poslovne razgovore oko njihovog angažmana ovdje kod nas na području grada. Nismo ostali samo na ovom lječilišnom dijelu, nego smo spomenuli zonu Zrinski i još neke parcele za koje smo zainteresirani da se otvore radna mjesta. Ja se nadam da će potvrditi njihov dolazak i da ćemo ih imati ovdje u gostima za vrijeme vinodara. Evo, to je to. Hvala.